8 sati i 40 minuta, pratite novi dan, jutarnji program televizije N1 i kao što malo čas rekoh, u nastavku novi gosti. Ambasador Bruce G. Berton u ponedeljak u Sarajevu preuzeo dužnost šefa misije OSCE u Bosni i Hercegovini. Podsjetimo se, on je posljednje 2 godine obnašao dužnost prvog zamjenika visokog predstavnika u našoj zemlji i supervizora za distrikt Brčko. I naš je jutrošnji gost. Dobro jutro i dobrodošli u novi dan. Thanks very much. It's nice to be here. Ovo je zapravo, kako sam shvatila, vaš prvi televizijski intervju po preuzimanju dužnosti. That's correct. Zadovoljstvo je naše. Vi ste, shvatili smo to iz najave, vjerujem da većina gledatelja zna, čovjek koji je prisutan u Bosni i Hercegovini već neko vrijeme, sad ste sa jedne dužnosti prešli na drugu, tako da imate jedno solidno iskustvo sa našom zemljom. Pa evo, pri ovom preuzimanju dužnosti dobro bi bilo da ga čujemo. Well, I've been the principal deputy high representative the last 2 years, as you know. And overall, I've come to love the country and the region. Zavolio sam ovu državu i ovu regiju. Ne bih rekao da imam mnogo godina iskustva u ovoj regiji, ali postoji nešto vezano za ovu zemlju što vam se uvuče pod kožu. Drago mi je da sam ovdje. Ovo je sad bilo poprilično diplomatski. Imate li, osim toga što je lijepo doći u ovu zemlju, još neke možda malo oštrije osvrte i kritike na Bosnu i Hercegovinu, s obzirom da smo na vašoj prijašnjoj dužnosti mogli primijetiti da vi u vašim porukama niste toliko blagi? I think Bosnia and Herzegovina, like any Bosnija i country, Hercegovina kao i has svaka issues druga that država ima neke probleme koje treba riješiti. Smatram da nije tajna da je to i ovdje slučaj. Vjerujem da je to razlog zbog kojeg sam ovdje, želim pomoći i mislim da OSCE i OHR imaju različite mandate i nadležnosti, također različitu misiju, a vjerujem da je razlika između OHR-a koji je fokusiran na Dayton, na tumačenje ustava, upotrebu izvršnih ovlasti, se razlikuje u odnosu na misiju OSCE-a koja ovdje ima više resursa, ima više prilika da ostvari pozitivan utjecaj ovdje kroz svoje programe i projekte koje realizira u ovoj zemlji. Upravo ćemo o planovima, aktivnostima, misiji OSCE-a uopće razgovarati u nastavku. Vučić Aleksandar, predsjednik Srbije, u fokusu je pažnje bosansko-hercegovačke, ali regionalne javnosti. Jučer i danas posjeta predsjednička koja se desila nakon 6 godina. Dugo se na nju čekalo. Kako vi gledate na ovu posjetu? Šta možemo očekivati od nje? Da li su poruke koje čujemo od jučer zaista iskrene poruke i koliko je uopće važna za stabilnost Bosne i Hercegovine u ovom trenutku ta regionalna saradnja, ne samo sa Srbijom, nego evo, na prvom mjestu sa susjednom Hrvatskom, iz koje također posljednjih dana čujemo vrlo zanimljive poruke ka našoj zemlji. Vjerujem očigledno da je regionalna saradnja veoma važna. Države ove regije obavezale su se na evropski put i mislim da je posjeta predsjednika Vučića ima simbolički značaj, ne samo u pogledu dobrih odnosa između dviju država i sveukupne regije. Također vjerujem da ona predstavlja priliku za Srbiju i Bosnu i Hercegovinu da nastave razvijati svoje ekonomske odnose, također da radi na nekim konkretnim projektima između dviju država. Važno za obje države da mogu nastaviti svoje reformske procese na koje su se obavezali. Istakao bih također da je Srbija upravo preuzela predsjedavanje nad Forumom za sigurnost i saradnju u OSCE-u. To je još jedna prilika za regionalnu saradnju ovdje kako bi se moglo odgovoriti na neka transnacionalna pitanja kojih smo sasvim svjesni, koja su veoma važna. Pitanja poput radikalizacije, trgovine ljudima i drugih problema. Radujem se predstojećim pozitivnim dešavanjima. Dobro da ste spomenuli radikalizaciju, svakako bismo, ali odličan šlagvort za ono što sam i sama htjela da vas pitam, a radi se o susjednoj Hrvatskoj. Negdje sam dotakla u prethodnom pitanju činjenicu da zaista čujemo oštru retoriku
iz susjedne Hrvatske, pogotovo od predsjednice Kolinde Grabar-Kitarović, i pitamo se, evo malo čas su i brojni gosti u našem studiju postavili isto pitanje, postoji li ikakvo utemeljenje za takve izjave da Bosna i Hercegovina potencijalno leglo terorista? Naše unutrašnje statistike pokazuju da zaista zato nema nikakvog opravdanja. Ima li možda OSC neke druge podatke? To je također u vašem mandatu, dakle tema na koju ste fokusirani. O čemu priča predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović? Vezano za konkretan broj, ne znam da li OSC ima neke konkretne podatke kojim bi mogao potkripiti ili osporiti tu tvrdnju. Ono što mogu reći jeste to da poruke poput tih narušavaju odnose između dviju država, ali također i ugled regije. Ono što je važno jeste da sigurnosne agencije država ove regije međusobno sarađuju. Ono što nam je potrebno u ovoj zemlji, a to ćete čuti da govorim, jeste jedan solidan dijalog ne samo na ovu temu, nego i o brojnim drugim temama. Sigurnost je svakako važan aspekt, važan dio misije OSCE-a. Šta je ono što OSCE radi i namjerava raditi u nekom predstojećem periodu kako bi se poboljšala ova domena u Bosni i Hercegovini? A sigurno da ima mnogo i razloga i prostora. Da, naravno, mnogi su razlozi zbog kojih bi to bilo dobro učiniti. OSC ima dugu prošlost rada na pitanjima sigurnosti. Važno je da se stvori transparentan, održiv, odgovoran sigurnosni sektor koji je spreman odgovoriti na veoma složene izazove prisutne u regiji. Mislim da nešto od onoga što smo radili, na primjer, radili smo na uništavanju viškova municije eksploziva, također smo pružili obuku u osposobljavanju službenika koji rade u oblasti sigurnosti. Također smo uložili veliki napor u borbi protiv nasilnog ekstremizma i u borbi protiv radikalizacije. Imamo tu važne programe. Pristup OSCE nije uvijek veoma vidljiv. Mi uvijek nastojimo raditi sa najnižim nivoima vlasti, sa građanskim društvom i zapravo ti projekti imaju dugoročni karakter. Na kraju se nadamo da će polučiti veoma dobre rezultate. Ono o čemu ćemo mi danas razgovarati u našoj temi jutra je školstvo i edukacija u Bosni i Hercegovini, tako da još jedan razlog zbog kojeg je sjajno da ste naš jutrošnji gost. Počela nova školska godina, međutim Bosnu i Hercegovinu sa novom školskom godinom tište neki stari problemi. O nekima ćemo, kažem, i mi jutro razgovoriti. To je također domena OSCE-a. Kakav je vaš komentar na to što nikako da se izvučemo iz nekih starih priča? Šta OSCE radi u nekom predstojećem periodu po pitanju školstva i edukacije u Bosni i Hercegovini? Postoje brojne aktivnosti koje su u toku. Kao što sam rekao, uglavnom na lokalnom nivou radimo sa lokalnim školama, njihovim upravama, općinskim dužnosnicima i kao što smo mogli vidjeti, školska godina nije baš počela na način kako bismo željeli. Još uvijek ima štrajkova nastavnika, neki roditelji ne žele slati djecu u školu, imamo još uvijek 2 škole pod jednim krovom, imamo još uvijek problem u Republici Srpskoj sa bosanskim jezikom. Smatram da ono što OSCE nastoji učiniti jeste da osigura da djeca ove države imaju kvalitetno obrazovanje, isto tako obrazovanje u kojem nema diskriminacije, nema segregacije. To su oni najvažniji ciljevi, ono što nas najviše zanima. Ono što bih rekao općenito jeste da sistem 2 škola pod jednim krovom je zaista loš primjer segregacije, diskriminacija, narušavaju, krše mnogobrojna pravila i zakonske instrumente ljudskim pravima. Ono što je potrebno jeste da pronađemo rješenja koja su u najboljem interesu djece. To je nešto što je veoma važno. Ta djeca su budućnost naše zemlje, o tome mi govorimo. Ta djeca su budućnost naše zemlje i srećom ima briljantnih primjera u ovoj zemlji djece i omladinaca koji se bore za opciju da imaju 2 škole pod jednim krovom. Uljeva li nam to nadu? Nije škola u Jajcu jedini primjer srećom.
Mislim da imamo razloga za nadu. Jajce je zaista izvrstan primjer đaka koji su se borili protiv segregacije i ponovo smatram da ćete vidjeti da OSC radi upravo na tom nivou, na cjelokupnoj teritoriji države kako bi prevazišao te probleme. Hajmo malo u domen koji nas najviše zanima, to je sloboda medija. Nedavno smo čuli jedno istraživanje po kojem Bosna i Hercegovina ponovo negdje na ne baš tako zlatnoj sredini, 65. mjestu kad je u pitanju svjetski poredak zemalja po slobodi medija. Nažalost, informacije pokazuju da posljednjih godina ili tapkamo u mjestu ili idemo unazad. Kakav je vaš komentar na to? Vjerujem da OSC vrši intenzivno praćenje slobode medija. Radimo sa uredom predstavnika OSC-a za slobodu medija. Kao što znate, Dunja Mijatović neko vrijeme obnašala tu dužnost. Mislim, sa našeg stanovišta mi pratimo broj incidenata, na primjer nasilja nad novinarima, posebno novinarkama. Zabilježeno je 13 napada te vrste ove godine. Radimo sa lokalnim udruženjima, sa regulatornim agencijama, sa Vijećem za štampu i nadamo se da ćemo osigurati da se takvi incidenti propisno istraže i da se osude, uključujući tu i pravosudni sektor, da se počinioci procesuiraju na odgovarajući način. Smatram da na kraju ono što sloboda medija je veoma važno pitanje u bilo kojoj državi, jer sami mediji prate kako vlasti vrše svoje dužnosti, prate i druga pitanja u društvu, tako da je bez sumnje veoma važno da se održava sloboda medija, istovremeno da također radimo na tome da osiguramo odgovorno izvještavanje. Kad imate situaciju gdje postoje novinari koji smatraju da su zastrašeni, da ne mogu raditi svoj posao, da su izloženi cenzuri, to nije dobro. Ono što je nama potrebno jeste sektor medija koji je slobodan, koji nije povezan sa političkim strankama ili drugim izvorima utjecaja i koji može iskreno obavljati svoj posao. U tom javnom prostoru uopće vidimo pogotovo kako se stalno usložnjavaju tenzije u regionu, mada i unutrašnje, mnogo govora mržnje. To je ono gdje također, nažalost, doživljavamo progres, što je poprilično poražavajuće. Šta se još može napraviti? Može li se uopće šta napraviti da se minimizira govor mržnje u javnom prostoru Bosanaca i Hercegovaca? To je naravno užasna pojava i vidjet ćemo nešto snažniju retoriku što se više približavamo izborima, što je prilično uobičajena pojava ne samo ovdje nego i drugdje. Ono što OSC radi jeste da postoji na našem web sajtu postoji infografika koja se zove Monitor mržnje gdje se bilježi ne samo pojava incidenata već i odgovor pravosudnog sektora na te incidente. OSC je pokrenuo koaliciju protiv mržnje. Mislim da sada imamo 31 takvu koaliciju. One djeluju na cjelokupnoj teritoriji ove države. One okupljaju lidere iz civilnog društva i druge utjecajne osobe koje govore o ovakvim pojavama, koje osuđuju takve pojave. Važno je da kada dođe do incidenta da nam je potrebna istraga, ali također i osuda lokalnih lidera i običnih građana koji žive u tim zajednicama. Važno nam je da osudimo tu vrstu retorike, jer zaista takve pojave doprinose destabilizaciji u Bosni i Hercegovini. Koliko je zapravo proces suočavanja s prošlošću i procesuiranje ratnih zločina, predmeta za ratne zločine važan upravo u tom segmentu da se minimizira govor mržnje? Koliko nam je dealing with the past, suočavanje s prošlošću zaista važno da krenemo svi skupa naprijed?
extremely important also, not only to veoma važno, ne samo da bi se osiguralo da žrtve i njihove porodice dođu do pravde, ali također i da se prava optuženih poštuju. Kao što znate, Međunarodni krivični tribunal završava sa svojim radom ove godine. Mi pratimo postupke u predmetima ratnih zločina na teritoriji cijele države u pogledu jačanja i osposobljavanja pravosudnog sektora i budućih postupaka. Mislim da je važan pristup OSCE-a koji je da se uradi analiza, da se potom daju preporuke ne samo u pogledu onoga što treba poboljšati, nego na koji način OSCE može oblikovati svoje vlastite programe pomoći kako bi omogućio ostvarenje tih promjena. I naravno da smatram da je to veoma važno. Da, ono što nam slijedi je zatvaranje Haškog tribunala. U novembru slijede vrlo važne presude pred ovim sudom, no i dalje se nastavlja rad na ratnim zločinima pred sudom Bosne i Hercegovine. Kako komentirate njihov rad? Vjerujem da postoje mnogobrojna mišljenja o tome kako je radio Međunarodni krivični tribunal za bivšu Jugoslaviju, kako lokalne pravosudne institucije rade sa stanovišta OSCE-a. Ostvaren je svakako napredak. Mislim da sa našim analizama i sa praćenjem onoga što se dešava, taj napredak će nastaviti, nemam nikakve sumnje. Moramo biti otvoreni i iskreni sa našim nalazima. Mi ćemo davati preporuke i tražiti da se izvrše poboljšanja tamo gdje je to potrebno. Kad govorimo o domaćem lokalnom pravosuđu, pa da se nadovežemo i na temu koju smo malo čas govorili, to je sloboda medija. Koliko je zapravo to u koliziji, a ne bi trebalo da bude? Dakle, vidimo poprilično ograničenja od strane bosansko-hercegovačkog pravosuđa kad je u sektor medija u Bosni i Hercegovini. Vjerujem, bit će riječi i o korupciji vezano za odgovor na ovu temu, da vladavina prava je veoma važno pitanje u ovoj državi. Teško imati funkcionalnu državu ako ne postoji vladavina prava. Ponovo kažem da vraćamo se na naše praćenje i na našu analizu, posebno u predmetima korupcije protiv istaknutih osoba. Mislim da je to veoma važno. Ono što ćemo vidjeti jeste još izvještaja sa konkretnim preporukama. Mnogo toga odnosi se i na sektor pravosuđa. Možda to nije odmah očigledno i vidljivo većini ljudi, ali postoje brojni programi koji imaju za cilj da pomognu rad tužilaca, sudija. Ono što nam je potrebno da osiguramo jeste da ne samo da ti ljudi dobiju pomoć, nego da radimo i sa organizacijama građanskog društva, sa građanima. To će biti jedan dugogodišnji rad, ne samo OSCE-a, nego i drugih organizacija koji će na kraju dovesti do napretka. Možemo govoriti o brojnim stvarima. Većina običnih građana brinu se o poslu, zaposlenju, preživljavanju, egzistenciji, ali jačanje vladavine prava, borba protiv korupcije veoma su važni koraci koji će nas dovesti do tog cilja. Složit ćete se da je uloga medija negdje u sredini između građanstva i pravosuđa vrlo važna, a opet da se otežava ograničenjima kakva imamo na terenu od strane pravosuđa prema domaćim medijima, prema medijima uopće. Slažem se sa tim, da. Gospodine Berton, imat ćete mnogo posla u Bosni i Hercegovini. Želimo vam uspjeha. Thank you very much. I appreciate the opportunity to be here. I hvala lijepa što ste izabrali televiziju N1 za svoj prvi televizijski intervju po preuzimanju dužnosti i novog mandata. My pleasure. Poštovani gledatelji, sa nama u svom prvom televizijskom nastupu, kao što rekoh, od preuzimanja dužnosti bio novi šef misije OSCE u Bosni i Hercegovini, gospodin Bruce G. Berton. Mi nastavljamo naše druženje u Novom Dansku, pa smo sve do 10 sati.